Pa o tome smo govorili više puta sad, s obzirom da je svečani dan, znate sve. Dakle, to je natječaj koji je trebao biti, to odgovaraju s ministri i ministarstva. Dakle, natječaj je trebao biti davno konzumiran, on još uvijek nije ni zaključen, nego je sad poništen, dakle, to je zaista nema. Koliko su nam to savjetnici? Nije ništa, dakle, to nije ništa specijalno. E sad, da bi ove vrijedne sprave bile u hangaru, nešto što je vrijedno, ali možda manje vrijedno, će morati ići van. Dakle, opet se prema državnoj imovini odnosiš jako neodgovorno, da ne kažem kriminalno. Kriminalno je bilo dok je bio u ministarstvu imovine, ali ove nema. To se nije smjelo dogoditi, nažalost dogodilo se. Dakle, ovo će, nešto drugo će tronuti na kišu. Mislim da nije ni bitno na kraju krajeva koliko su nam to Amerikanci zamjerili i molim vas da se počnemo ponašati i razmišljati, to je proces kao samostalna i normalna država. To što su nam Amerikanci zamjerili, mislim da nisu ništa, ali da jesu, radi se o nama. Na kraju krajeva ta dva helikoptera su dar i zalog neke buduće suradnje, da ne kupujemo eurokoptere, dakle nema tu puno ljubavi.